I još neke to, ovo kaže ima 200 maraka za... Mama, da ja sam mogla s vama, što mi niste? Ma nas ljepši. Hajde, pozdrav. Snima. Ja čekaj. Adna neka je. Svečanom činu zaključenja braka između Pivić Bojane i Pivić Adnana, koji su pristupili zaključenju braka koji su ovdje prisutni. Taj svečani čin obavješćuje Fadila Tendić Mačar općine Žepče. U skladu sa područjem zakona zaključenju braka pristupuju i svjedoci Hasan Bašisanan i Omer Zahida. Pošto nema zakonskih smetnji, upoznat ću vas područnim zakonom. 265 zajedničkom imovinom bračnim drugim raspolažu sporazumom. Gospođici Pivić Bojana, da li pristaje zaključite brak sa gospodinom Pivić Adnanom? Da. Hvala. Gospodine Adnane, da li pristaje zaključiti brak sa Pivić Bojanom? Da. Hvala. Pošto su ispunjeni svi zakonski uslovi na osnovu člana 30 područnog zakona u općini Žepče, proglašavam da je zaključen brak između Pivić Bojane i Pivić Adnana. U ime općine Žepče, u svoje lično ime želim vam puno sreće u zajedničkom životu. Sretno i živjelo. Hvala. Čestitam. Hvala. Adnane, čestitam. Možete sad ako vršite svoje zadate dok potpaćemo potpisati. Samo znaš se, znaš. Ja. Čestitke možete putiti. Adnane. Da. Sad i ja sam lako isprska, tako bi. Što je ovo? Ovo je pero. Nema ko nije brzini, nema. Zahira. Ovako malo, znači tako. Mogu li kumovi? Mogu. Čekaj. To se čestitaj. Gledaj njih. Pa dođi. Pa ne moraš i toliko spustaj. Ajde. Ajde, sad ovdje ćemo stati, sve se dođe. Maj se, gore. Pripala. Jedva. Podsvinaj se. Pripala. Treba da nek svira, nek se pjeva, nek pozva svira. Ajde, da li bi spevali? Počeka majka na ošri svira. Nek se pisa lepa je zaista, na njoj je vječanica, izgleda ko kraljica. Evo ide nevjesta, lepa je zaista, na njoj je vječanica, izgleda ko kraljica.
stari domaćine, donesi vina, naslovi sam, evo i te nevjesta, lijepa je zaista, na njoj je vječanica i sve na kopiranica. Evo i te nevjesta, lijepa je zaista, na njoj je vječanica i izgleda ko granica. Na njoj je vječanica, izgleda ko granica. Evo i te nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vječanica, izgleda ko granica. Boluje, nikom ne kazuje. Želimo ti rumena ružo, kaži majci šta te boli dušo. Kaži majci šta te boli dušo. Sa sunca, aj meni kameće sa srca.
žena, za svoje mena gdje bih bio, na tebe nema, ne sme drugi, ni da te proba, moja do groba, ti si. Idi, nesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bolesna